Poštovani gledatelji, dobar vam dan, pratite vijesti. 15% više cijene cestarine na autocestama pod upravljanjem Hrvatskih autocesta i autocesta Rijeka-Zagreb počet će se primjenjivati oko 10. ili 11. lipnja. Cijena za korisnike elektronske naplate cestarine ostaće ista, te će se tijekom lipnja provesti promotivna akcija prodaje ENC-a uz popust. Poskupljenje cestarine negodovanje je izazvalo i među Slavoncima. Iako se iz ministarstva opravdavaju da cestarina poskupljuje 15% samo za jednodnevne ili povremene korisnike, upravo u toj skupini se pronalazi većina građana Hrvatskog istoka koji primjerice putuju u metropolu zbog liječenja ili sličnih potreba. Pa nije baš lijepo. Ne znam. Bolje da je manje, naravno. Ne znam, preskupo je. Mi sada. Ili često idete? Često ne idem na put, pa onda to toliko ne znači. Zanimljivim programom i ove godine mještani Vinkovačkog Novog Sela obilježavaju dan mjesnog odbora. Riječ je o 6. mjesnom odboru, jednom od najaktivnijih u Vinkovcima. Svečana sjednica bila je prigoda za rezimirati učinjeno, ali i najaviti smjernice koje će biti vodilja u budućem radu za što kvalitetniji život svih mještana. A u 6. mjesnom odboru ih je oko 6000. S obzirom na to da su vremena teška, na realizaciju nekih projekata morat će se ipak pričekati. Mi smo periferno naselje koje ima dosta komunalnih problema, infrastrukturnih problema i u tom pogledu nismo zadovoljni, ali smo svjesni, mi kao građani i mještani Vinkovačkog Novog Sela smo svjesni da je teška situacija i mislimo da je prioritet u ovome trenutku da ljudi zadrže radna mjesta i da nekako svoje obitelji prehrane, a onda kad ta kriza prođe ćemo nastojati da riješimo te komunalne probleme. Hotel Spačva smješten na autocesti Zagreb-Lipovac uvršten je među 4 ugostiteljska objekta u Hrvatskoj koji nose oznaku halal certifikata. Uz ugostiteljski objekt dobili su ga i za park prvi takve vrste otvoren u Hrvatskoj. Oznaku halal certifikata u Hrvatskoj dobila je 41 tvrtka. Većinom je riječ o tvrtkama iz sastava prehrambene industrije. Više od 2000 hrvatskih proizvoda imaju certifikat halal kvalitete, što znači da su sukladni islamskim propisima i konkurentni na najvećem svjetskom tržištu. Kada je riječ o ugostiteljskim objektima, halal certifikat dobivaju oni koji ispoštuju standardizaciju vezanu uz prehrambene i smještajne kapacitete. Mi smo hotel otvorili prošle godine u 6. mjesecu i jednostavno jedan period observirali i smatrali naše goste. I onda smo vidjeli na koncu godine da od 100 gostiju kojih imamo, 82 gosta su strana gosta, a od tih 80 gostiju, dakle 68% su gosti muslimanske vjeroispovijesti. Moramo biti svjesni da je to jedan povijesni iskorak koji je vlasnik i vlasnica ovoga hotela učinili, jer na taj način stvaraju jedno pozitivno ozračje i ukazuju da nemaju predrasuda ni prema kome i da žele svakome gostu udovoljiti u svim njegovim segmentima. Sport. Judo klub Njemci ugostio je više od 100 boraca iz 9 klubova na 4. izdanju Srijemskog kupa. Turnir je okupio kategorije limača, dječaka i djevojčica te mladih kadeta i mlađih kadetkinja iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. U prilično brojnoj konkurenciji domaćin se nada osvajanju barem jednog pehara. S odazivom natjecatelja relativno dovoljno, dosta dobro. Neki su se ispričali, nisu mogli doći. S obzirom na udaljenosti, financijske mogućnosti, ali odaziv je dosta dobar i zahvalio bih se svima koji su došli, prvenstveno gostima iz Mostara i Viteza, iz Botinice također. Vrijeme danas promjenjivo, prije podne kiša, poslije podne pretežno vedro, temperatura 21 Celzijev stupanj. Sutra nas očekuje pretežno sunčano, vrlo toplo i sparno. Najniža jutarnja temperatura od 11 do 16, najviša dnevna uglavnom između 23 i 28 stupnjeva. Toliko u vijestima, doviđenja.